Tema nije važna. Duh koji u riječi, on ostvaruje učinak. On nas blagoslivlja ako otvorimo vrata našeg srca kad nam pokuca kroz nauk čiste istine. I pozove nas na istinsko obraćenje, na promjenu našeg načina razmišljanja i na odluku volje da ga slijedimo na stazi života sve do kraja. Pa onda evo molim svih da na seminar dolaze sa tim na pameti u srcu, da dolaze pred njega, da dolaze primiti dio njega kroz riječ, da je to sveti trenutak, istinska pričest, ako smo voljni biti vršitelji riječi, ne samo slušatelji, koji doista zavaravaju sami sebe, a to se vidi po tome što se njihovi životi ne mijenjaju. Kad mi doista riječ primimo u srce, Duha Božje koji je u njoj, Ivan 6.63, Ivan 1.4, taj duh nas mijenja, suobličava nas sa sobom, dijelimo sve više njegovu prirodu, sve više svijetlimo, sve smo silni, okolina to primijeti da je Krist u nama. I to je prilika za nas da ga proslavimo, ne samo riječju, nego i djelom. Hvala ti Isus. I volimo te Isus. Evo ja bih htio naglasiti da tema nije bitna, ali da se meni otkrilo po putu zašto je ova tema sve privlačna, iako tako ne izgleda. Jer evo ja znam neke kad spomeneš Antikrista ili duha Antikrista, oni ne žele ni čut za to, no to je iznimno važna tema. Mi na svjetlu čiste istine, ovo je važno. Hvala te Isus, na ovom blistavom svjetlu božanske mudrosti što izlije očinske ljubavi prema nama u ovoj tamnoj dolini sjenki smrti. Njegova ljubav nam dolazi ususret i pokazuje put života. Mi na svjetlu čiste istine znamo koji je razlog za naš zemaljski život i koja je njegova uzvišena svrha. Stoga mi znamo koji je cilj i mi isto tako znamo koliko smo daleko od cilja i zašto. I o tome stalno govorimo, naglašavamo da ovakvi kakvi jesmo kao pala bića zbog pada koji je utkan u naše biće zbog prisutnih Bogu protivnih elemenata, mi nismo u stanju vlastitom snagom živjeti ljubav koja nas vraća k Otcu. I zato je nužno da razumijemo i žrtvu na križu, što je drugi stupanj spoznaje pored spomenute velike slike koja razotkriva smisao našeg postojanja uopće, ne samo zemaljskog života. I kad shvatimo koji je cilj i koliko smo daleko od cilja i kolike su naše slabosti i zašto je to tako i koliko je protivnika i koliko su podmukli i opasni, neprestano usmjereni k tome da nas odvuku od staze života, da hvala te Isus spriječe povratak Otcu, onda razumijemo da sami ne možemo. I drugi stupanj spoznaje žrtva na križu, da razumijemo doista zašto je bilo nužno da Sin Božji siđe, uzme tijelo u djevici Mariji, ljudsko tijelo, da se ponizi sve do smrti na križu, da uzme toliku bol, da nas otkupi od protivnika, očisti svom krvlju i da nam da snagu s kojom možemo slijediti njegov svijetli primjer sve do kraja dok ne postanemo ljubav. Stoga je drugi stupanj spoznaje žrtva na križu, uspostavljanje odnosa kojeg smo sami narušili s nebeskim Ocem u Isusu, primanje snage kroz njega i zatim zajedništvo na zemaljskoj stazi s njime, jer tako jedino možemo nazad k Otcu, jedino tako imamo snagu za promjenu ljubav. 1 Ivanova 1.9 i 1 Korinčanima 1.9 i 1 Ivanova 1 stihovi 3 i 4, mi ne možemo bez zajedništva s njime, moramo ostati u tom zajedništvu kroz ljubav, inače nemamo snage. Ivan 15.6 to jasno govori, otpadamo sa loze života, nemamo snage. I kad smo to razumjeli i na taj način pristupili našem zemaljskom životu, kad smo spoznali da on ima svrhu uzvišenu i koji je konačni cilj, doista se predali nazad Otcu pod križem i primili snagu i razumjeli da ljubav jedina vodi k cilju, onda kao treći stupanj spoznaje dolazi ljubav. Ljubav je naš put i to ona koju je Otac pokazao Isusu Kristu, koju mi više ne poznajemo baš zbog pada i koju ovaj svijet ne poznaje. Ljubav se ohladila i o toj ljubavi stalno govorimo, ali ne smijemo zaboraviti ove, hvala ti se, prve dvije etape puta. Bez njih ne možemo živjeti ljubav. I onda broj četiri, i zato ovaj seminar važan, broj četiri, ovaj seminar je zbog toga važan, atmosfera u kojoj se nalazimo dok putujemo tom stazom života kao sljedbenici Isusa Krista.
a to je ovo jesu posljednji dane. Ljubav se doista ohladila i situacija se hoće pogoršati. Situacija je teška, bit će još teža, a onda najteža i dolazi kraj. Mi moramo razumjeti djelovanje protivnika prema nama, koji hoda uokolo kao ričući lav i gleda koga da proždre, a ima nas na pamete. Mi smo mu cilj, vidi nas na stolu. Doista on ide uokolo kao ričući lav, 1 Petrova 5:8, i mi moramo biti budni, oprezni ili trijezni, bdjet, kako kaže taj stih na početku, i oduprijet mu se, 9. stih, čvrsti u vjeri. Mi moramo znati. I baš o toj vjeri se ovdje radi, jer pismo najavljuje, o ovoj temi pismo govori dosta jasno, ali ipak, hvala te Isuse, ne toliko koliko čista istina. I zato ja hoću da mi točno razumijemo koja je ogromna važnost ovog seminara za sve ljude, jer doista oni nisu svjesni bez ovog svjetla koliko je protivnik opasan i koje su njegove metode koje koristi da bi duše odvukao od Isusa Krista ili da iskrene sa staze života. Doista doće veliki otpad, o tome pismo govori na grčkom, apostase, veliki otpad od vjere. Mi moramo razumjeti točno kako će doći do otpada od vjere, jer hoće doći, da mi ne otpadnemo. Znate da kaže u Luki 8:18, kad dođe sin čovječi, da li će na zemlji naći vjere? Ne, neće. Mi moramo točno razumjeti, hvala ti se, na koji način se događa već sad otpad od vjere, da bi mogli poduzeti korake u našem slučaju, da mi ostanemo stati čvrsto, jer to je što Isus očekuje od nas, da budemo kuća Božja, stup istine, crkva Boga živoga, po 1 Timoteju 3:15. Hoće doći do otpada vjere i njega protivnik priprema podmuklo, i zato je ovo važan seminar, da bi razumjeli njegovo djelovanje koje je podmuklo smrtonosno i kojem hoće podlijegnuti većina. I kad mi ovo razumijemo, onda ćemo razumjeti koliko nas se tiče ova tema svakodnevno. Jer pojava Antikrista i početak posljednje borbe za vjeru, to je kulminacija posljednjih dana, to je kritična točka, tu se razdvajaju koze od ovaca, tu će se pokazati jasno što je u srcu sviju nas, okolnosti će biti takve da to mora izaći na vidjelo. I oni koji zanijeću Isusa Krista, koji se odreknu od vjere, oni hoće propast. Jer bez te snage, bez te milosti, bez spasitelja, izbavitelja, oni se ne mogu oduprijeti nasrtajima zlog. I hvala tebi Isuse na svjetlu čiste istine. Pa ja hoću da mi ovo dobro razumijemo, da bi razumjeli važnost i vrijednost ovog seminara i ove teme koju izlažemo, i time čiste istine za sve nas. Da mi ne bi mislili da se ovo nas ne tiče. Tiče nas se svakodnevno. Mi smo u ovoj atmosferi. Današnja tema je duh Antikrista, o kojem smo čuli, koji je na svijetu. Mi moramo točno razumjeti koji je to duh, zato što će se on u jednom trenutku vremena, u posljednjim danima, utjelovitu punini u tijelu, u čovjeku koji će potpuno pripadati đavlu, kroz kojeg će onda taj duh doći do izražaja u svoj punini i samo požnjet pobjedu nad onima koje je pripremio za to, a da oni toga nisu bili svjesni. Ja hoću da mi razumijemo djelovanje duha Antikrista koji je već u svijetu. Pa onda drugim Solunjanima, 2. poglavlje, govori o dolasku Antikrista, o velikom otpadu od vjere i kako će se on dogoditi. I tek kad se to dogodi, e onda dolazi Isus koji je Krist na oblacima, dolazi na sud. Volimo te Isuse, ali mi moramo paziti da dotad budemo na strani svjetlosti. Jer na kraju dana samo će dvije grupe postojati na zemlji. Malo stado istinskih vjernika koji idu gore Isusu u susret. Po 1 Solunjanima 4:16-17 i veliki broj, većinski broj, 2 Petrova 3:7, bezbožnika koji propadaju vlastitom krivnjom. Zašto? Pa evo, tekst otkriva.
a čista istina produbljuje. Pazi, drugim Solunjanima drugo poglavlje. A što se tiče dolaska Gospodnjeg, to jest dolaska Gospoda našeg Isusa Krista i našeg okupljanja, govori o vjernicima Pavle, u koje sebe svrstava oko njega, molimo vas, braćo, ne dajte se brzo pokolebat u svom shvaćanju, niti uznemirit, ni nekim duhom, jer svakakvih duhova ima, ni riječju, jer svi nešto govore, piše, primaju, objavljuju, hvala ti Isuse, pogotovo u posljednjim danima. Svega ima, svašta se objavljuje i govori. Hvala te Isuse. Puno toga govori o kraju svijeta. Hvala te Isuse. I tu protivnik djeluje da bi ljudima dao dio istine i da bi ih zaveo, da bi ih, hvala te Isuse, omeo, da ne razumiju što im je začinito u posljednjim danima, da ostanu stajati čvrsto. Ne dajte se brzo pokolebat u svom shvaćanju, niti uznemirit, ni nekim duhom, ni nekom riječju, ni nekim tobože našim pismom, misli se apostolskim pismom, kao da će, evo ga sad, na, evo ga samo što nije dan Gospodnji. Ne, neće, pazi sad ovo, evo ga, ovo je važan stih. Neka vas nitko ne zavede ni na koji način, pazi, jer ako prije ne dođe onaj otpad, otpad na grčkom je apostasi, ili ti ga otpad od vjere u Isusa Krista, o tome govori, što je istoznačno sa propašću duša koje je otpadno. I mi moramo razumjeti točno od čega se sastoji taj otpad, da vidite da je već na djelu, točno kako kaže. I ne otkrije se čovjek bez zakonja, dakle antikrist, sin propasti, protivnik. Pa onda govori o njegovom djelovanju i njegovoj namjeri, o čemu već danas i tijekom seminara. Ali ja hoću da mi točno razumijemo zašto je to djelovanje tako, u što smjera, da se znamo postaviti, odbraniti, jer se o nama radi. Nas taj lav ima na meniju. Hvala ti Isuse. Njegova je namjera da nas proždre. I ako mi ne budemo budni i trijezni, ako ne bdijemo i ne molimo, mi hoćemo podlijegnuti. I kad razumijete od čega se sastoji otpad i kako on djeluje, vidjet ćete koliko ih je već otpalo i koliko ih je već podlijegnulo. Dakle, onaj koji uzdiže sebe protiv svega što se zove Bog ili svetinja, dotle da ju Božji hram zasjedne gradeći se Bogom. Dotle da ju Božji hram zasjedne gradeći se Bogom. Ne sjećate li se, to sam vam govorio dok sam još bio među vama, i sad znate što ga zadržava da bi se pojavio tek u svoje vrijeme. Pazi, doista otajstvo, tajna je otajstvo, bez zakonja već je na djelu. Dakle, ovo se sve već događa i raste. Ali ja gledam ljude, obraćam pažnju na njih, a pri tome mislim najprije na nas. Uvijek najprije na nas, pa onda na vjernike, a onda na svijet. Kad kažem na vjernike, mislim na sve vjeroispovijesti, ja osobno razliku ne radim. Ali uvijek prvo gledam na nas, kako se mi ponašamo. Doista, otajstvo bez zakonja već je na djelu. Samo ima tko da ga sad zadržava dok ne bude uklonjen. E tad će se otkrit bezakonik, i njega će Gospod Isus pogubit dahom usta i uništit pojavkom dolaska svoga. Mi ćemo naučiti što to znači, naravno. Hvala, to se neće dogoditi, da će on njega doslovno, kako ljudi obično u filmovima gledaju, pogubit dahom usta i uništit. To je slikovni prikaz. Pazi, evo ga, ovo nas zanima. Njega koji djelovanjem, dakle govori o čovjeku, i o tome govorimo na seminaru, u kojem će duh antikrista doći do izraže u punine, jer će on biti potpuno u vlasti đavla ili sotone. Pazi, njega koji djelovanjem sotoninim dolazi sa svom silom, lažnim znamenjima i čudesima, pazi, i sa svim nepravednim zavaravanjem onih, pazi, koji propadaju. E sad pazi, taj otpad je propadanje. Oni podliježu djelovanju protivnika. Pazi sad ovo, pazi.
koji propadaju poradi toga što ne prihvatiše ljubavi prema istini da bi se spasili. I zato im Bog šalje djelovanje zavodničko da povjeruju laže. Ovo je naravno izražaj Svetog pisma. Bog im to ne šalje. Oni se odvoje od njega i pri tome izlože djelovanju duhova koji im oduzmu svaku mogućnost spoznaje istine, o čemu stalno govorimo. Pazi. Te budu osuđeni svi koji nisu povjerovali istini, nego su se odlučili za nepravednost. Ovo je važan tekst u Svetom pismu. Mi moramo razumjeti kako se nas ovo doista tiče. I zato ja hoću da mi razumijemo riječ veliki otpad. Radi se o otpadu od vjere, ne o nekom deponiju smeća. O otpadu od vjere. Ja uzimam iz knjižice Antikrist, što je knjižica broj 47, glavni učiteljski materijal za prvi dio ovog seminara. Znate da je drugi dio u Osijeku. Tamo je glavna tema i nastavak, posljednja borba za vjeru. Ja uzimam iz objave 4947, uzimam neke odlomke da posluže ovoj svrsi, da razumijemo, hvala ti se, koliko je važno da mi primimo ovu istinu odozgo u svezi posljednjih dana koji nas okružuju, u kojima živimo, da razumijemo što se oko nas događa i zašto, i koliko je protivnik opasan i kako djeluje, i da je usmjeren protiv nas, i da ako mi ne zauzmemo pravi položaj, da mi hoćemo podlijegnuti, i kad razumijemo njegovo djelovanje, možemo jasno vidjeti da veliki broj ljudi već podliježe. Pazi. Dakle, Antikrist, vjera je u opasnosti. Govorimo o otpadu od vjere. U tom trenutku duša je gotova. Ona ne može gore u svjetlost. Ona vlastitom krivnjom ide dolje, opet. Pazi. Dakle, Antikrist, vjera je u opasnosti. Govorimo o važnosti seminara, pa onda krećemo na našu današnju podtemu, što je duh Antikrista. Pa onda u danima koji slijede sam Antikrist kao čovjek u kojem je taj duh utjelovljen, upunjen, kao što smo rekli, mi moramo razumjeti kako taj duh djeluje, da ga znamo prepoznati i od njega se odbraniti, da razumijemo koji je cilj ispred njega, da ga znamo prepoznati njegovo smrtonosno otrovno djelovanje, da znamo drugima pomoć koji to ne razumiju, ne razumiju jer nemaju svjetlosti, i zato ovo je doista milost. Pazi, Antikrist će neodgovorno proslijediti, to znači da neće poštovati božanske zakone, proslijediti protiv svih koji još vjeruju u Boga neba i zemlje, jer on će prisiliti ljude zanijekat njihovu vjeru, što je s moje strane potpuno što vjera, stvar slobodne volje ljudskog bića. To znači da će prekoračit određene mu ovlasti, prekršit će božanski zakon i narušit slobodnu volju. I kad se to dogodi, onda je prekoračio dodijeljenu mu ovlast i tu je njegov kraj. Mi točno to moramo prepoznati da vidite koliko je kraj blizu, jer znakovi toga su već očiti. Njegovo djelovanje postaje sve više javno, no ljudi to ne uočavaju. On će ih ljude prisiliti prijetećim mjerama koje se ljudima čine podnošljive, i otu će oni biti preslabi da bi se oduprijeli. Naučit ćemo kad dođemo do te teme, pod teme, da će kad dođe na vlast on donijeti zakone. Ti zakoni će biti usmjereni protiv svega duhovnog stremljenja, protiv svega što je Bog, a iznad svega sa, hvala ti, protiv svega što ima veze sa Isusom Kristom. I to otajstvo bez zakonja već je na djelu, a ljudi to ne razumiju. Hvala ti Isuse. Dakle, vjera je u opasnosti,
I ovo treba svakoga zamislit kome, pazi, evo ga, svakoga zamislit kome ja prestupam kroz moje glasnike na zemlji. Misli se na glasnike istine, na glasnike svjetlosti. Tko prima moju riječ koju sam ja dostavio mojim glasnicima. Evo ga opet, vjera je u opasnosti. Ja hoću da mi razumijemo da hoće doći veliki otpad od vjere. I da to znači da će ti ljudi propast. I da je kritična točka posljednjih dana, posljednja borba za tu vjeru, kad će okolnosti biti takve da će ljudi biti prisiljeni pokazati što im je na srcu, baš kroz djelovanje Antikrista, koji će donijeti zakone, koji će zabranjivati svako duhovno stremljenje, javno ispovjedanje Isusa Krista, javni život u vjeri. Hvala, biblijski nauk. To se već događa. Evo, ja sam malo pogledao. Tražio sam od krtice moje da mi pogleda na internetu. I naravno, da se to već događa. Donose se zakone u izvjesnim državama gdje se zabranjuje javno djelovanje za Isusa Krista. Počeli su se izglasavati zakoni, ili su vrlo blizu izglasavanja, gdje se zabranjuju biblijska učenja. Hvala te Isuse. Biblijska učenja pod raznim izlikama plemenitosti i humanizma. I nadalje, zbog navodnog poštovanja prema drugim religijama i ljudima, zabranjuje se i gleda se u to da se zabrani da se ime Isusovo spominje na javnim mjestima, u institucijama. Ja hoću da vi razumijete da je duh otpada već u zraku, da je to djelovanje Antikrista i da su ljudi toliko nisko potonuli, o čemu danas zbog neljubavi, da oni to ne prepoznaju, da su mu lak plijen, da hoće propast, i zato on šalje glasnike istine da ih spasi i poziva ljude da obrate pažnju. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Dakle, kategorije njegovog djelovanja trenutno su sljedeće. Hvala ti Isus. Zbog navodnog poštovanja prema svim ljudima, a svi ne priznaju Isusa Krista, zbog navodne plemenite namjere, nastoji se ime Isusovo izbaciti iz javne upotrebe. To je jednako propasti čovječanstva. I nadalje, zbog poštovanja prema grupi ljudi o kojoj Isus Krist jasno govori i Sveto pismo, da su iskoračili van božanskog reda, hvala ti Isuse, gleda se da bi se donijeli zakone koji bi izbacili biblijska učenja koja to pokazuju, sve pod izlikom plemenitosti. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Pa ja hoću da razumijete da je kraj blizu. Nije li to veličanstveno? Taman kad misli da je uzeo vlast, kad premaši svoju ovlast, e onda. Stoga se radujte što on istupa i što. Sve očitije djeluje jer dolazi trenutak kad će pre crtu koja mu je postavljena, e onda dolazi Isus. Neće li to biti veličanstven dan kad Isus dođe? Ja mislim da hoće. Vjera je u opasnosti. Ovo treba svakoga zamislit kome ja pristupam kroz moje glasnike na zemlji. Tko prima moju riječ koju sam ja dostavio mojim glasnicima, vjera u Isusa. Osluhnite u vašem okruženju. Svakodnevno imate priliku. Koliko često čujete ime Isusovo i kakve su reakcije kad ga vi izgovorite. Da li znate što to znači morati dati javnu izjavu i istovremeno se kretati spram izuzetne zemaljske nevolje? Isus traži javnu ispovijed, priznavanje za dobrobit drugih ljudi, za vlastitu milost, zakone zabranju, brutalni zakone, prijetnja kazne, gubitka sve imovine, oduzimanja slobode. I evo nas. Da li znate kako će ljudi poderati svaku pojedinačnu religijsku doktrinu sa namjerom da bi vam demonstrirali njezinu beskorisnost i kako ćete malo besposobni odgovoriti?
govori o, hvala ti Isuse, kraju svih crkvenih organizacija za doba Antikrista. Nijedna mu se, jer su utemeljene na istini, neće moći oduprijeti, osim oni koji su istiniti vjernici, koji su u svakoj vjeroispovijesti, koji će istupiti zbog žive vjere i snage koji im daje samo Krist. I to je malo stado boraca za Isusa Krista. To nam je tema na seminaru također. Da li znate koliko će vam otežat stajat čvrsto u vjeri u mene, vašeg Boga i Oca od vječnosti? Koliko će vam otežati ljudi, vrijeme, zakone? Kako će oni uzeti i uništiti sve što je vama do ovog časa izgledalo neoborivo? Sve će se srušiti što su ljudi podignuli. To je trenutak provjere. Trenutak kad maske spadaju i kad se ruši sve što je ljudsko. Pazi, svatko tko odlučno odbaci njihov zahtjev da me zanječe, znači to će biti zahtjev, će biti tretiran brutalno. I pred licem ovog čega, pa brutalno će biti tretiran, pred licem ovoga, to je pred nama, a ona za to priprema. I zato je ovo važna tema, daleko važnija nego ljudi misle. Ovo je kritična točka posljednjih dana. Tu se odlučuje da li idemo gore u dan suda ili idemo dolje. Ovisi o našoj odluci srca za koga se mi opredijelimo. Hvala ti Isuse. Na čiju mi stranu stanemo, bez obzira na protivnike, protivljenja, opasnosti, gubitke. To je pred nama i za to nas on priprema. Svatko tko odlučno odbaci njihov zahtjev da me zanječe, će biti tretiran brutalno. I pred licem ovog mnogi će posustat i izdat me bez otpora. E to je otpad od vjere. Pa samo gledaj u danu koje izgovore nalaziš da bi Isusa zanijekao, da ga ne bi ispovjedao, da ne bi svjedočio, da ne bi njegovu riječ proglasio, da ne bi njegovu riječ živio. Volimo te Isuse, imaš sliku sebe samog i ovog svijeta i nazovi vjernika pred licem ovog što slijedi. Hvala ti Isuse u posljednjim danima pred krajem. Pazi, svatko tko odlučno odbaci njihov zahtjev da me zanječe, će biti tretiran brutalno. I pred licem ovog mnogi će posustat i izdat me, Isus, bez otpora. Pazi sad ovo, jeste spremni? Pazi sad ovo. Isuse, hvala ti na čisto isti. Zašto? Jer njima nedostaje snaga vjere koja nastaje iz čiste istine. Jer ne znaju što slijedi. Ne znaju zašto se to događa, ne znaju što moraju napraviti da ostanu stajati čvrsto, bez obzira. I mnogi će me izdat bez otpora, jer njima nedostaje snaga vjere koja nastaje iz čiste istine. Zato čista istina. Zato da nas pripremi za ono što slijedi, za kritični dio posljednjih dana koji je pred nama, kad će se koze odvajat od ovaca. Volimo te Isuse. Ja želim skrenut. Ja. Otac govori. Ovaj seminar je Otac govori. Kroz glasnika svoga. Želi skrenut svijetu pažnju na sljedeće. Ja želim skrenut vašu pažnju na ovo vrijeme i prosvijetlit vas unaprijed. Budući ja znam karakter svake pojedinačne osobe i duhovnu nevolju koju ćete doživjeti kao rezultat aktivnosti mojeg protivnika, koji može izrazito biti prepoznat, evo ga, po antikristovskim mjerama. Antikristovske mjere ga razotkrivaju. Duh Sotonin, antikristovske mjere. Dakle, sve što te odvlači od Isusa Krista, njegovog života u ljubavi ili sljedbeništva Isusa Krista, ili što spriječava ljude da dođu do njega, bez obzira u kojem to obliku dolazi, hvala ti Isuse, je djelovanje antikrista. Sotonski duh koji je u svijetu.
sa smrtonosnom namjerom da u trenutku kad se odvajaju duše ti doneseš krivu odluku volje, prijatelju, a donose je većina svakodnevno, što je izrazito očito. Hvala ti, Isus. Ja želim skrenuti vašu pažnju na ovo vrijeme i prosvijetliti vas unaprijed, budući ja znam karakter svake pojedine osobe i duhovnu nevolju koju ćete doživjeti, svi mi, kao rezultat njegove aktivnosti, kao rezultat aktivnosti moga protivnika, koji može izrazito, znači ne može se sakriti, izrazito biti prepoznat po antikristovskim mjerama. Ja mislim da je zakon koji zabranjuje da mi ispovjedamo Isusovo ime i da propovjedamo Isusu i da se hvalate Isusu, o Isusu piše, da bi to bilo izrazito uočljivo da je to antikristovska mjera. Što vi mislite? Volimo te, Isuse, a to je već na djelu. I ja vas želim obavijestiti, kaže Otac, o njegovom uspjehu. O uspjehu koga ili čega? Pa Sotone, o velikom otpadu od vjere. I ja vas želim obavijestiti o njegovom uspjehu, pošto će se boriti on sa puno lukavosti i sile. On će pronaći mnoge sljedbenike. On će uspjeti u činjenju onog što su mnogi prije njega podbacili učiniti. On će uzdrmati vjeru koja se činila nepokolebljivom. To je kraj kršćanstva kojeg mi poznajemo. Dakle, svaka će se crkva srušiti. Sve organizacije će se raspast i onda će iz svake izaći istinski kršćani kojima je Isus život, a ne samo prazno ime. Jesi li ti jedan od njih koji je spreman odustati od svega, svega u svijetu, svih u svijetu i sebe samoga? Da li ti je Isus toliko živ i vjera u vječni život, u njegovu riječ i vjernost onome što je objavio? To nam je tema, jer On nas poziva na budnost. On nas opominje na ono što dolazi. On nas priprema, daje nam priliku da steknemo vjeru, da ostanemo stajati čvrsto kad većina svijeta doista poklekne. Isuse, hvala ti. Kaže u Mateju 24, stihovi 21 i 22, da takvog vremena nije bilo i neće ga nikad više biti. I da će zbog toga on skratiti dane, jer da on dolazi tijekom posljednje vjerske borbe, kad vrazi koji će tad vladat budu toliko brutalni, više ne budu poštovali ništa, jer i odabrani bi pale pod takvim okrutnim mjerama i ponašanjem bezbožnika. E, a onda dolazi Isus po svoje. A onda dolazi Isus po svoju crkvu, po one koji ga nisu zanijekali. Isuse, bude ti nama od pomoći. Isuse, On će, dakle Sotona, isprevrtati religijske doktrine sa najvećom lakoćom, jer bit će učinkovit govornik i ukazat će ljudima na zabludu njihovog razmišljanja. Ponavljam, to što su crkvene doktrine uglavnom neistinite, ljudima to još ne izgleda strašno, ali onda će to biti pogubno za njih, jer se neće imati više za što uhvatiti. Tlo pod nogama će im se urušiti, a nemaju u srcu ljubav za istinu, pa neće prepoznati glasnike. Hvala ti, Isus, to je pred nama, to je već na djelo, ali ljudi ne mare. Začarani su svijetom, opčinjeni su vremenim i ne vide. Mogli bi, ali ne žele. Hvala ti, Isus. I oni koji me ne nose u njihovom srcu će mu klicati i slagat će se s njime, značajno snažeći njegovu moć još više. On će postići ono što nitko prije nije postigao. On će oborit silu koja se smatrala nesavladivom. Hvala ti, Isus.
i volimo te Isuse. Ali ima jedan zid kojeg on neće biti sposoban porušiti. On će se susresti sa jednim otporom. Naime, gdje god su moji borci pod mojim vođenjem, a volimo te Isuse. E vidi, ti neće odstupiti, jer Isus je u njima i sa njima i njegovi anđeli. E tamo će se on boriti uzalud, jer moji borci će biti nepobjedivi, budući će biti zaštićeni štitom vjere koja je tako živa da je ona sama po sebi snaga i ne može biti uzdrmana. Ovi moji borci će crpiti snagu direktno iz mene, jer oni će biti sposobni čuti me i čak vidjeti i neće podlijeći ni jednoj kušnji. Zašto? Jer Isus je s njima, a oni su toga potpuno svjesni. Zašto? Jer Isus je doista s njima, a oni su toga potpuno svjesni. Oni će biti prosvjetljeni i prema tome će također prepoznat koji je čas odzvonio, ja bi dodao, na zemaljskom satu. I kako li je još malo do kraja? Pazi, evo ga. Ispravno znanje, zato čista istina, će osigurat mojim vlastitima snagu da ustraju do kraja. Zašto? Jer znat će koliko je kraj blizu. Znat će sasvim izvjesno da spasite dolazi po njih. Znat će da ne smiju zanijekat Isusa. Neće mari za svoj život sve do kraja. Ovo je priprema za te dane. Ovo je atmosfera u kojoj svi mi živimo. Većina nesvjesno, opčinjeni, začarani svijetom, obmanuti. Ovo je već na djelu. I zato on podiže glasnike istine, da svjetlo stave visoko na svjećnje, da svi ih pozovu na svjetlo dok ne bude prekasno. Ja hoću da mi razumijemo da se ova tema tiče svih nas, da podignemo oči i pogledamo oko sebe na ovom svjetlu. Onda ćemo jasno vidjeti i bit ćemo budni, nećemo spavat, bit ćemo trijezni, nećemo se opijat. Hvala ti Isuse. To je sveta namjera ovog seminara. Ispravno znanje će osigurati mojim vlastitima snagu da ustraju do kraja. Pazi, ali većini ljudi će nedostajati ispravnog znanja. I kad im je ono dano, dakle istina, oni ga neće prihvatiti. Zašto? Jer nemaju ljubav prema istine. Ljubit će više nepravednost i na kraju će propast. Ali ja znam, Otac, što će se dogoditi i želim vam pomoći. Ja hoću da vi meni svi uhvatite ovu rečenicu. O čemu se ovdje radi? Otac govori, ja znam što slijedi i ja vam želim pomoći. Kako? Ispravno znanje, čista istina. Ja znam što će se dogoditi. O, hvala ti se, ja isto. A moga bi ti znati. Ja znam što će se dogoditi i želim vam pomoć. I ja sam to jedino sposoban učiniti tako da ćete biti obaviješteni o vjerskoj borbi svjetla protiv tame u posljednjim danima prije kraja. To je jedini način. I zato čista istina. I zato ovaj seminar. Ovo je kritična točka posljednjih dana. Mi ovisimo ovoj spoznaje. Nemojte ovo olako uzeti. Ovome trebate misliti i moliti za ove dane, što ujedno i uputa za sve nas, da već sad akumuliramo snagu za te dane, da se iskušamo u svakodnevnici gdje nam daje prilike za to u susretima sa bezbožnim ljudima koji već imaju ovog duha. O čemu danas je naša današnja podtema? Je duh Antikrista koji je već u svijetu i mnogi antikriste.
Ali ja znam što će se dogoditi, želim vam pomoć. I ja sam tu jedino, i ja sam to jedino sposoban učiniti tako da ćete biti obaviješteni o vjerskoj borbi svjetla protiv tame u posljednjim danima prije kraja, o velikoj moći mojega protivnika i čak još većoj ljubavi, o Isuse, i milosti vašeg nebeskog Oca. Pazi, za svakog tko želi ostati njegov vlastiti. O Isuse, hvala tebi na istini o tvojoj ljubavi, pogotovo prema vlastitima tvojima, kojima jamčiš svojom ljubavlju i vjernošću da ih nećeš ostaviti, da mogu računati na tebe, tvoju snagu, na pomoć tvojih anđela, da ćeš ih podignut, sačuvat, iskoristit, na kraju podignut i prenijet u novu zemlju kao praroditelje novih naraštaja. Isuse, hvala te na čisto istine. Pa mi razumijemo tvoju ljubav i možemo se osloniti na tvoju vjernost. Hvala ti Isuse i još većoj ljubavi i milosti vašeg nebeskog Oca za svako tko želi ostati njegov vlastiti, tko tako ima iskrenu volju pripadat malom stadu čiji pastir sam ja i koga ja prema tome neću napustiti. Ja toga, Otac, neću napustiti. Neću tijekom najgore vjerske borbe koju će ljudi ove zemlje, to smo mi, još doživjet prije njihova kraja. Amen. Ja sam htio da mi razumijemo zašto se ovo nas tiče. Jer znam da um prirodnog čovjeka tako ne razmišlja. Mi smo okruženi sa duhom Antikrista. Ovo je svijet duha Antikrista. Podmukli, opasni duh koji želi spriječiti da dođemo do Isusa ili nas želi odvući i otrgnuti od njega da nas proždre. Isuse, hvala ti na ovoj prilici da možemo svjetlo tvoje ljubavi staviti visoko na svijećnje, da svijetliš svima, Isuse, svima u ovom svijetu koji je u velikoj tame. O Isuse, mnogi doista svom vlastitom krivnjom, nepažnjom, nemarom hodaju tom stazom smrti. O Isuse, moja molitva da ovo svjetlo doista blistavo sjaji, da ti spustiš svoje anđele svjetlosti, da nose ovu poruku svima koji su imalo otvorene, a da one koji nisu pripreme kroz patnju, kroz nesreće, kroz gubitke, da pogledaju prema gore, prema vječnosti, da im se pogled odvoji od svijeta i svega što je u svijetu kroz što ih protivnik veže i povlači nazad u bezdan. Isuse, hvala ti na čisto istine, na ovom istinitom znanju bez kojega narod doista po Hošeji 4.6 umire, doista ostaju u izgnanstvu odvojeno od tebe po Izaji 5.13 i umire od gladi bez ljubavi. Hvala ti Isuse, umire, umire od glade, od žeđe, crkava. O Isuse, na zemaljskoj staze. Isuse, hvala ti na ovoj milosti. Ja se molim, Isuse, da ti probudiš još više glasnika svjetlosti, oni koji će prepoznat tvoju ljubav, ove riječi, koji će se prignut, podložiti, ponizi, dozvoli da tva riječ prodre u njihovo srce, promijeni ih, da doista tvoj duh djeluje moćno u njima, da ih možeš iskoristiti kao svoje tijelo, kao svoju riječ u ovim posljednjim danima, kao noge koje nose radosnu vijest do kraja svijeta. Isuse, hvala ti na ovoj misiji čiste istine, doista, to je najveća milost, da možemo služiti na ovom svjetlu ljubavi. Isuse, hvala ti. Isuse, hvala te. Ja se molim da riječi koje budem govorio budu prije svega pune očinske ljubavi i dobrote, da dotiču srca duše, srca duša i njihove umove blagotvorno, da se otvaraju duše, da prepoznaju ljubav i očinsku brigu u ovome. Jer mnogi doista ovu temu smatraju doista prestrašnom da bi o njoj mislili, ne žele čuti. To je djelovanje protivnika, jer žive nemarno. Isuse, moja molitva da tvoja ljubav bude u riječima, da dotiče srca, da srca otvore sebe za ovu poduku i da prime ovo svjetlo. I hvala ti Isuse, točno tako će biti.
i neka bude puna sile da razvori pred sobom sve Bogu protivno, sve sotonske utvrde, sva kriva shvaćanja, ideje, o Isuse, sve one naume našeg srca, sve one misli koje su protivne tebi, zbog kojih ne možemo spoznati tvoju ljubav. Po drugim Korinčanima 10:4-5, neka riječ bude moćna i razarajuća, poput moćnog malja koji drobi svaku stijenu neistine u komadiće. Po Jeremiji 23:29, Isuse, hoće, riječ hoće biti. Ja te molim, Isuse, da ti spustiš svoje anđele da surađuju sa mnom u ovoj molitvi i predavanju riječi. Ja im dajem potpuno odriješene ruke po vlasti koju si mi dao, po Mateju 16:19 i 18:18. Isuse, hvala ti na pomoći svjetlosnih bića. Po Hebrejima 1:14, na moćnim anđelima, pomagačima. Isuse, hvala ti. Ja se suprotstavljam svakoj sili tame, zlom ili nečistom duhu koji tlači, veže, sputava bilo koga, bilo srcem, bilo pameću. O, hvala te Isuse da je vezan. Ja slama moć tim duhovima u ime Isusova, izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način, u bilo kojoj mjeri tijekom cijelog predavanja, da se odvija nesmetan protok riječi Božje i da riječ života padne na plodno tlo naših duša i donese onaj veličanstveni rod istinite spoznaje, odluke volje, primanja snage i života u skladu s tvojom voljom, doista, jer u zajedništvu s tobom, kroz vršenje tvoje volje, mi jesmo zaštićeni, jer ti si s nama, ti si pored nas, a tebi se doista nitko ne može oduprijeti. Po 1. Ivanovoj 4:4, po Ivanu 10:29, Isuse, hvala te, beskrajno ti hvala. Dobro, stihovi su na početku knjižice, ovi koji su nama zanimljivi. Pa ja čitam iz knjižice, iako su stihovi Svetog pisma, ovako mi je lakše da ne vrtim knjižicu. Dakle, duh Antikrista, ja hoću da mi uočimo razliku između duha Antikrista koji je u svijetu i na djelu je u mnogim Antikristima, relativno tome koliko su podlijegli tom duhu, i onda da uočimo razliku između toga i čovjeka u kojem će taj duh djelovati u potpunosti, kojem je Sotona potpuno ovladao. To je Antikrist koji je najavljen u Svetom pismu, evo recimo u drugim Solunjanima, drugo poglavlje, koji kad dođe na zemaljsku vlast, e onda počinje posljednja vjerska borba, jer onda on donosi zakone koji će tu posljednju borbu započeti. Mi u nju moramo ući spremni. 1. Ivanova 2:18, djeco, posljednji je čas, i kako ste čuli, dolazi Antikrist. I sad su se već mnogi antikristi pojavili. Odatle znamo da je posljednji čas. 2. Ivanova ima jedno poglavlje, 7. stih. Jer iziđoše na svijet, pazi, mnogi zavodnici koji ne ispovijedaju Isusa Krista koji dolazi u tijelo, to je zavodnik i antikrist. Dakle, mjerilo je Isus. Mjere protiv Isusa su antikristovske mjere i one jasno razotkrivaju djelovanje protivnika. Hvala ti se, koje pogubno zone, koji nisu čvrsti, koji ne razumiju, koji ne žive u ljubave, jer to će dovesti u njihovom slučaju do otpada od vjere i time propasti u dan suda. 1. Ivanova 4:4, stihovi 2 i 3. Po ovom prepoznajete duha Božjega. Svaki duh koji ispovijeda da je Isus Krist došao u tijelo, od Boga je. A nijedan duh koji ne ispovijeda takvog Isusa nije od Boga, on je antikristov. A za nje ste čuli da dolazi i sad je već u svijetu. Dakle, duh antikrista ili djelovanje Sotone koje se naziva duh antikrista je svako protukršćansko djelovanje. Svijet je toliko nisko propao da to više ne razumiju i zato oni ne reagiraju na pravi način, jer nisu kršćani, nisu žive na zakone koji polako ali sigurno, hvala ti se, bivaju izglasavani, koji sve više i više ograničavaju slobodu i djelovanje vjernika i zabranjuju javno ispovijedanje Isusovog imena i kasnije biblijskog nauka. I ja hoću da mi prepoznamo, hvala ti Isuse, sjenu onog što dolazi po tome, i hoću da razumijemo da to jest i što jest duh Antikrista. Isuse, hvala ti, volimo te Isuse. Isuse, ti si kralj Isuse.
Hvala ti Isus. Evo iz objave, samo uvodni odlomak iz objave 3672, da bi razumjeli o čemu se radi. Važna izjava, jer ovdje se radi o biblijskim citatima. Pa važna izjava, Antikrist, kraj se objava zove. Pazi, duh Antikrista ili sotonsko djelovanje koje se naziva duh Antikrista je bio u svijetu od kad je Isus Krist ostvario njegov čin spasenja. On je neprestano pokušavao potkopati njegov čin. Dakle, daje nam pravilo, mjerilo, smjernicu, putokaz da razumijemo na koji način on djeluje, da bi se znali odbraniti. Dakle, duh Antikrista je bio u svijetu od kad je Isus Krist ostvario njegov čin spasenja. On je neprestano pokušavao potkopati njegov čin. Dakle, svaki čovjek, mjera, knjiga, volimo, nastojanje koji u sebi nose namjeru da umanje Isusove, vrijednost Isusove žrtve na križu, da vas otklone od Isusa i hvala te Isuse, vjere u njega, to je djelovanje Antikrista. Na početku, to je važno, se to ljudima ne čini tako, zato što se on maskira u plemenite ciljeve. Volimo te Isuse. Ali kasnije uzima sve više i više maha i ljudi koji su zahvaćeni tim duhom gube mogućnost percepcije, kasnije se više ne mogu odbraniti. On priprema svijet za svoj javni nastup kad će ih lako proždrijeti. On je neprestano pokušavao potkopati njegov čin. On se uvijek i zauvijek borio sa Isusovim sljedbenicima. On je uvijek i zauvijek ljude nagonio na nemilosrđe. Stoga se on aktivno suprotstavljao Kristovoj volji i učenju na zemlji. Stoga se on aktivno suprotstavljao Kristovoj volji, a to je da živimo ljubav, jer ako uspije u tome da ljude potakne na nemilosrdnost, oni gube mogućnost shvaćanja istine. Gube interes za sveto pismo, gube interes za čin spasenja i onda ih lako ima u svojoj vlasti. Zato ovdje i duh nemilosrdnosti naziva duh Antikrista i nije li to očito u svijetu? Hvala te Isus. Stoga se on aktivno suprotstavljao Kristovoj volji učenju na zemlji dijelom, pazi, posredstvom duhovnog zbunjivanja ljudskog razmišljanja, a dijelom o ljudskoj pojave. Obučeno haljino znanja i inteligencija, ja bih danas rekao humanizma i raznih dobrotvornih, hvala ti Isuse, raznih dobrotvornih motiva i plemenitih namjera. Učenje Isusa Krista je bilo oponirano ljudskim učenjem u sva vremena, koje je ciljalo oslabit ga, Time je bilo antikršćansko i ovo je uvijek bilo satanino djelo. Djelo sila od ozdo koje su namjeravale uzrokovati ljudsko otpadanje od Boga ili prepriječiti njihov put k njemu. Stoga ja hoću da uzmem ovu ideju čvrsto, nju ćemo ponavljati cijeli seminar. Satana kroz duh Antikrista priprema svijet za svoj dolazak, kad će zbog njihovog nemara, neljubave, gubitka svjetlosti s njima lako zavladat i odvesti ih u propast. Satana kroz duh Antikrista priprema svijet za svoju vlast i kad dođe u tijelo i sjedne na prijestolje vlasti u ovom svijetu, oni će biti njegov lagan plijen, jer već su ošamućeni, oslabljene percepcije, već su bez ljubavi i oni neće moći donijeti odluku za Isusa Krista i odostati od onog što je doista njihov život, a to je ja, svijet i tijela. Ponavljam. Učenje Isusa Krista je bilo oponirano. Oponirao znači sukobice, stat nasuprot, kao borac protiv, oponent, sa ljudskim učenjem. Sa ljudskim učenjem. U sva vremena koje je ciljalo ili namjeravalo, dakle ljudsko učenje, koje je ljudsko? Pa svako koje nije biblijsko, volimo te Isuse, svako koje je antikršćansko,
koje je ciljalo oslabiti ga, i time je bilo namjera, i time je bilo antikršćansko, i time je bilo antikršćansko, i ovo je uvijek bilo sotonino djelo, djelo sila od ozdo, koje su namjeravale, pazi, uzrokovati ljudsko otpadanje od Boga, e to je namjera, ili prepriječiti njihov put k njemu. Pa ja hoću da mi to uočimo. Ja ću sutra to staviti na mail, pa onda vi isto uočite. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Idemo na naš glavni učiteljski materijal za danas. Objava 5223. Duh Antikrista. Duh, dakle, uočimo duh Antikrista, od samog Antikrista, koji će biti čovjek u kojem je taj duh upunen, nad kojim Sotona kroz taj duh ima potpunu vlast. Hvala ti Isuse. Dakle, evo ga, duh, mi ga moramo naučiti prepoznat, razumjeti kojem cilju on streme, i zauzeti čvrstu poziciju u odnosu na njega, da nas ne oslabi, ne skrene, da mu ne podlijegnemo, što isto znači na našoj propasti. Ja bih volio da mi ovo uzmemo sa svom ozbiljnošću. Ovo je svijet u kojem živimo. Ovo je atmosfera oko nas. Mi smo u toj atmosferi kao ribe u moru. Ne možemo van. Možemo jedino iznutra izgraditi bedem vjere i ostati stajati čvrsto bez obzira. I mi sebe moramo pripremiti za te dane, i zato moramo cijeniti ovo vrijeme koje nam je dao kao milost da se pripremimo, a još više ovu misiju čiste istine. I isto tako i glasnike svjetlosti. Volimo te Isuse. Duh Antikrista vlada gdje god ja nisam prepoznat. Što znači uglavnom vlada u ovom svijetu. Tamo je gdje je on već obavio njegov posao zbrke ili zbunjivanja ljudi. Gdje? Gdje on nije prepoznat. Tko? Otac kao ljubav, Otac u Isusu i njegov čin spasenja, život sljedbeništva Isusa. On je, pazi, on je oslabio silu shvaćanja. Ja sam primijetio da ovu opasnost ljudi uopće ne uočavaju, i o tome smo sad govorili na seminaru u Zagrebu, u seriji Slovo ubija, duh oživljava. Gubitak sile shvaćanja zbog nemilosrdnosti ili života van božanskog reda ljubavi. On stalno podbada ljude na neljubav, i kroz to gube ono što im je najvažnije za zemaljski život, a to je mogućnost shvaćanja. I na tom, hvala ti Isus, i u toj tame oni više ne mogu razaznati njega i njegovo djelovanje, i lak su mu pljen. A to se događa spontano, nezamjetno za ljude, i onda tome podliježu vrlo lako. Dakle, duh Antikrista, ponavljam, vlada gdje god ja nisam prepoznat. Tamo je gdje je on već obavio njegov posao zbunjivanja ljudi, konfuzije, dakle. On je oslabio silu shvaćanja ljudi, on je sve zamračio, on je zamijenio istinu i zaveo ljude sa njegovim obmanjujućim svjetlom. Koristeći se njegovom silom, koju kao moj protivnik, hvala ti Isuse, koristeći se njegovom silom kao moj protivnik, djelujući tako protiv mene. Kako? Tako što oslabi moć shvaćanja ljudi, jer ih stalno podbada na neljubav, čemu oni lako podliježu jer su puni neljubave. To im je prirodno, to je njegovo u njima, kroz što ih veže, i onda on tako djeluje kroz neljubav, pa slabi shvaćanje. Ljudi više nisu sposobni spoznati istinu, ne mogu razaznati njegovo djelovanje, i lak su mu pljen. Hvala ti Isuse na čisto istine. Evo ga, jeste spremni? Njegovo omiljeno oružje je otrgnut sliku božanskog iskupitelja Isusa Krista iz ljudskih srdaca. Dakle, bilo koja organizacija, zakon, čovjek, mjera
koji namjeravaju Isusa Krista, time njegovo učenje, njegovo ime, njegov čin spasenja, hvala ti Isus, otklonit iz srca i uma čovjeka je djelovanje Antikrista sa spomenutom smrtonosnom i za ljude pogubnom namjerom. Pa ja hoću da se mi osvrnemo oko sebe sa tim očima, pa ćemo lako prepoznati zakone i djelovanja, namjeru i gdje ovaj svijet ide i na koji način, hvala te Isuse, on polako ali sigurno uzima vlast nad ljudima i koliko mu ljudi zbog neljubave ili ako hoćete ljubavi prema svijetu, sebi i svijetu, lako podliježu. Pa da pazimo da mi ne budemo među njima. Pa on nas, kako je prva objava rekla, upozorava, govori o pobjedi Antikrista u posljednjim danima, jer veliki broj ljudi će otpasti, i poziva nas na budnost, jer doista ide uokolo kao ričući lav. Budete, tako počinje, mi obično citiramo Satana, ide kao ričući lav uokolo, gleda koga da prože. Neka citiramo, onda oduprite mu se snažni u vjeri, znajući da vaša braća diljem svijeta, hvala ti, podnose iste nevolje. Ali ono prvo, rijetko citiram, bar ja, budete trijezni i bdite. E onda govori zašto. Budite trijezni. Biti trijezan i bdijati je živjeti na svjetlu riječi u ljubavi. Samo tako si budan, samo tako razumiješ, vidiš njegove smicalice. 2 Korinčanima 2.11. Znaš njegove namjere, stojiš čvrsto uz zli dan, jer imaš opremu Božju. Efežanima 6. Volimo te Isuse. Stihovi 10 do 14. Amin. Do 18, ali ovo je prvo najvažnije, da imamo, hvala ti se, opasač istine, da se odupremo u zli dan, da molimo za snagu Gospodnju, da hvala ti se ne popustimo. Njegovo, o, volimo te Isuse, njegovo omiljeno oružje, ajde vratit ću se na uvodnu rečenicu, ona daje smisao svega, duh Antikrista vlada, gdje god ja nisam prepoznat. Tamo je gdje on već obavio svoj posao zbunjivanja ljudi. On je oslabio sliku, on je oslabio silu shvaćanja u ljudi. On je sve zamračio, on je zamijenio istinu i zaveo ljude sa njegovim obmanjujućim svjetlom, koristeći se njegovom silom kao moj protivnik, djelujući tako protiv mene. Kako? Ja vidim da ovo ljudima, da im oslabi moć shvaćanja. Ja hoću da mi razumijemo da ovo ljudi ne vide, da oni ne znaju kako mu podlijegnu. Kroz neljubav koja nam je spontana, na koju nas podbada, koja jedina daje svjetlo. Do mjere da nam se zamrači zbog neljubave, da ne spoznajemo istinu, njegovo djelovanje, ne vidimo put propasti i onda on ima lak pljen. Evo, vratit ćemo se na stihove, važni su, 2 Solunjanima, 2. poglavlje. Stihovi, hvala ti Isuse, 10 do 12. Dakle, dolazi Satona, dolazi Antikrist u djelovanju Satone sa lažnim znamenjima i čudesima i sa svim nepravednim zavaravanjem onih koji propadaju. Zašto? Poradi toga što ne prihvatiše ljubav prema istini da bi se spasili. I zato im Bog šalje djelovanje zavodničko da povjeruju laži. Gotovo. Te budu osuđeni svi koji nisu povjerovali istine, nego su se odlučili za nepravednost. Hvala ti Isuse. Njegovo omiljeno oružje je otrgnut sliku božanskog iskupitelja Isusa Krista iz ljudskih srdaca i time on radi protiv Krista. Kako? Da uzme vjeru, da uzme sliku, da uzme istinu, da uzme evanđelje, da zabrani, hvala ti Isuse, pod bilo kojom izlikom. Ja hoću da uočimo pod bilo kojom izlikom, koliko god bila plemenita, humana, izgledala dobronamjerna, uvijek je to djelovanje đavla, ovdje duh Antikrista. I to u sve šir, i time on radi protiv Krista, i to u sve širem opsegu što se kraj više bliži.
Njegovo je postignuće da su ljudi sebe udaljili od mene, da oni više ne vjeruju u Isusa Krista i time više ne pronalaze put do mene. E to je djelovanje protivnika, smrtonosno, zove se duh Antikrista. Pazi, i on naziva sve one u kojima taj duh vlada svojim protivnicima, i oni su antikriste, i kaže njih se čuvajte. Tako završava objav. Pazi sad o, sve one koji su podlijegli ovome, u kojima je ovaj duh zavladao i uspio istisnuti Isusa, on naziva svojim protivnicima i zove ih antikristima i kaže čuvajte ih se. Što misliš zašto? Pa ili su sad već aktivni protiv Isusa, ili će se onda razmahati, hvalati Isusa i popit će ti krv ispod vrata, sigurno. Pazi, pazi. I prema tome više ne pronalaze put do mene, a ipak njegova je aktivnost jedino moguća, i u to gleda seminar, budući se ljudi ne odupiru jurišima i počecima njegove aktivnosti. Pa ne mare, pa ne mare, pa ne mare, on uzima sve više prostora, sve više vlasti, sve manje snage, sve manje svjetle, na kraju se gotov. Dakle, mogli bi se, ali ne mare. Mogli bi, ali ne mare. Sad govori o nama, pazi. Jer oni sebe doista mogu odbraniti ako to žele, jer imamo slobodu. Oni žive na zemlji kao potpuno nezavisna bića i imaju apsolutnu slobodu volje. Dakle, ne može nas o to naprisiliti. To je naša odluka. Oni su daleko od mene, ali na početku njihovog utjelovljenja kao ljudsko biće, također daleko od mog protivnika, i on ih ne može prisiliti da mu postanu podložne. Jer kad vidite čovjeka koji mu je postao podložan i ne može se više odbraniti, to je vlastitom krivnjom postignuto, slijedom krivih odluka volje. Jer ja stalno susrećem ljude koji su prešli granicu da sami sebi mogu pomoći. Nisu oni bili na početku u tom stanju. Oni su se doveli u to stanje slijedom krivih odluka volje. I onda dođe jedan trenutak kad više nema snage za nazad, kad više nema svjetla, više nema mogućnosti. Hvala ti Isus. Ja sam dao ljudima sredstva da apsorbiraju utiske koji ih okružuju sa srcem i umom, i da ih detaljno razmotre u njihovom srcu i sa njihovim razumom, jer ja nisam stvorio automate koji moraju vršiti njihovu aktivnost sukladno zakonu gospodara. Ja sam vas izvadio van sebe kao slobodna bića, dao sam vam razum, dao sam vam intelekt i neprestano utječem na vas kroz sve događaje, pazi, na pomoćan način. Dakle, sve oko nas je uređeno tako da se mi stimuliramo na aktivnost, a on nam objavljuje svoju volju da bi razumjeli na koju aktivnost, da bi postigli cilj. I nitko nam ne može slobodnu volju prisiliti, i govorili smo o tome na seminaru u Zadru. Sami smo si krivi zbog nemara, zbog neljubave, ako smo podlijegli ovom smrtonosnom utjecaju. Međutim, on također neće dopustiti da se njegova moć profućka. Ovo se možda moglo bolje prevesti. On će isto tako pokušat utjecat na vašu volju, pazi, ali konačna odluka počiva na vama, ljudima samima. I opet nam on pomaže, i opet nam daje svjetlo, i opet nam daje priliku da sagledamo, da donesemo pravu odluku. Nije li to milost? Pazi, unatoč tome, vi jedino trebate koristiti sredstva koja su na vašem raspolaganju. Vi se jedino trebate pobrinuti da primite moj duh ljubavi, moju snagu koja će vam omogućiti oduprijeti se svim nasrtajima neprijatelja. Ponavljam, on kao protivnik Boži je protivnik ljubavi.
i on djeluje kroz neljubav na ono u nama što je njegovo zbog pada i uspijeva zato što je toga mnogo u palim bićima, a oni ne mare, lako mu podliježu, još ih više slabi, još više snaži zlo u njima. I zbog toga ljudi ne razumiju i gube mogućnost poznaje. I zato je toliko važno da se mi odvažimo na ljubav, da razumijemo božanske zapovjedi ljubavi na praktičan način, svakodnevni način, hvala ti Isus, i da aktivno razvijemo u sebi ljubav, time sjedinjenje s njime kroz ljubav, primanje snage, primanje svjetla, zaštita od ozgo, na nama je. Na nama je. Na taj način ćemo mi upoznat njegovu ljubav. Na taj način se mi ne možemo odvojiti od njega, jer on je postao dio nas, naša priroda. Dok drugi ljudi koji nemaju u sebi ljubav, koji u sebi imaju samoljublje i svjetoljublje, oni će ga se lako odreći. Zašto? On im je nešto vanjsko, nešto daleko. Oni ne mare ni za njega, ni za njegovo. I zato je situacija u svijetu takva. Hvala te Isus. Volimo te Isus. Vi uvijek možete zadobiti ovu snagu time samo što ćete sami prakticirati ljubav. Stoga, stjecanjem moje snage ljubavi, koju vi možete koristiti bez ograničenja, ali koja može biti stečena jedino kroz aktivnost ljubavi. Jer ta snaga ljubavi, kroz život ljubavi, on u nama, otud je spoznaja, ali i snaga vjere. Sigurnost o njegovoj pomoći. Sigurnost u njegovu riječ. Volimo te Isuse. Bez toga mi ne možemo stačnosti. Naša vjera mora biti oživljena kroz ljubav. Nikako drugačije ona ne može postati djelotvorna. Prema Galačanima 5.6. I zato ljudi nemaju vjeru. Zato ljudi podliježu u svakodnevnim kušnjama koje su nam i dane da nam otkriju naše lice. I one nas pripremaju za ono što dolazi, kad će kušnje biti puno jače. Mi možemo doista, i ja svih na to potičem, pogledat doista koliko mu mi vjerujemo, koliko se u svakodnevnim situacijama oslanjamo na njega. E to je naša slika. Takvi ćemo biti, pa puno gori, hvala ti Isus, u posljednjim danima. Kad započne doista prava borba, kad opasnosti budu puno teže, mi se sad moramo pripremiti. Mi sad moramo moliti za snagu. Mi sad moramo ući u prisan odnos njime. Mi sad moramo razviti ljubav. Onda će nam on biti živ. Onda u zajedništvu s njime mi nećemo podlijegnuti. O tome govori. U ovom drugom i trećem dijelu prvi govori o djelovanju duha Antikrista protiv kršćanskog učenja sa ciljem, hvala te Isuse, da oslabi svačanje, da nas uzme pod svoje. Govori da imamo slobodnu volju, da nas niko ne može prisiliti i da se moramo osnažiti u ljubavi. To jedina, hvala te Isus, nas može sačuvati. Jer iz toga sve proizlazi. I snažna vjera, i jasna spozna, i jedinstvo s Ocem. Hvala te Isuse. Moj protivnik, ne bi vjerovao čovjek, je neprijatelj ljubavi i vi ćete uvijek biti sposobni nadvladat ga ako mu se suprotstavite sa oružjem ljubavi. Moj protivnik je neprijatelj ljubavi i vi ćete uvijek biti sposobni nadvladati ga ako mu se suprotstavite sa oružjem ljubavi. E onda ćete se zaputiti Kristovom stazom. Vi ćete se zaputiti stazom ljubavi kojom je on također putovao. Onda ćete ga vi slijediti i on će biti vaš zaštitnik, vaš vođa. Ovo ćemo ponoviti jer je važno. Hvala te Isuse. Volimo te Isuse. Moj protivnik je neprijatelj ljubavi. I vi ćete uvijek biti sposobni nadvladat ga ako mu se suprotstavite sa oružjem ljubavi. E onda, ne prije, ćete se zaputiti Kristovom stazom. Vi ćete se zaputiti stazom ljubavi, pazi, kojom je on također putovao. Onda ćete ga vi slijediti i on će biti, pazi, i on će biti vaš zaštitnik. Ja bih volio da mi razumijem, mi ne možemo bez njega, ne, nikako. Ništa, nikad i nigdje. Samo ako je on s nama.
u nama, pored nas, ako imamo živi odnos. On ga je porazio i on će nas zaštititi. Ali s njime mi ulazimo u kontakt samo kroz ljubav. Samo kroz ljubav. Isuse, volim, nemojte gubit vrijeme. Hvala ti, Isus. E onda ćete ga vi slijediti i on će biti vaš zaštitnik, vaš vođa. On će postati vaš iskupitelj kao rezultat vaše volje koja mu se pripojila kroz ljubav. Koja mu se pripojila kroz ljubav. E samo tako. Isuse, hvala te. Međutim, sve dok čovječanstvu nedostaje ljubavi, onoga ne može prepoznat. I ovo je, pazi, sve dok čovječanstvu, a takva je situacija, nedostaje ljubavi, onoga ne može prepoznat, pazi, i ovo je što? Nedostatak ljubavi, nemogućnost prepoznavanja Isusa, o kojem nam ovisi uspjeh života. Ne možeš. Nema spoja s Ocem osim kroz Isusa, nema time svjetla i snage, nema oslobođenja, nema iskupljenja, nema. I ako te odvoji od njega kroz neljubav, kasnije gubitak vjere, gubitak spoznaje, gotov si. To je njegovo djelovanje. Mi ga moramo prepoznati u korijenu i reagirati čvrsto. Ne misli da nije strašno, jer slijed tih nije strašno propusta na zemlji dovodi do ovog stanja čovječanstva, koje doista više nije u stanju spoznati istinu. Doista, oni više ne vide. Doista je duh zablude na njima, povjerovali su laži, jer više ljube nepravednost nego pravednost. Nije li tako? Kako je došlo do toga? Slijedom krivih odluka volje, mnogim propustima života ljubavi. Hvala ti, Isus. Dakle, međutim, sve dok čovječanstvu nedostaje ljubavi, onoga neće prepoznat. I ovo je prouzročeno od strane moga protivnika koji vjeruje, pazi, protivnika koji vjeruje kako može povećat njegovu moć time što će umanjiti Isusovu moć. Dakle, ponavljam, što god, tko god, kako kaže Pavle, bio to ja, sad govorim ja, jer Pavle tako govorio, ili anđel s neba, ili susjed, ili bilo tko, tko želi u tvom životu umanjiti Isusovu moć, iza toga je duh Antikrista. I taj duh će do punine naći svoj izražaj u čovjeku koji će sjest na vlast i time će započeti posljednja borba za vjeru. On priprema ljude na poraz kroz neljubav, kroz nevjeru. A oni mu lako podliježu. I hvala ti, Isuse, na čistoj istini, doista. On upadljivo usmjerava njegovu aktivnost spram njega, to znači Isusa. I svaka osoba koja se okrene od Isusa Krista, dakle, Sotona, kroz duh Antikrista, upadljivo usmjerava svoju aktivnost protiv Isusa. I svaka osoba koja se okrene od Isusa... Hvala ti, Isuse, i volimo te, Isuse. Hvala tebi, Isuse, evo, volimo te, Isuse, ti si kralj, nema niko iznad tebe, Isuse, tebi su podložni zemaljski kraljevi, Isuse. Ti si, Isuse, vladar neba i zemlje, a mi smo, Isuse, tvoji prijatelji, ako vršimo tvoje zapovjede po Ivanu 15, stihovi 14 i 15. Voli, evo, hvala tebi, Isuse, na slavonskoj ekipici. Evo, stigli smo kući. Ja sam danas, kad sam putao prema Slavoniji, uživo. Hvala te, Isuse, osjeti se posebno ozračje kad je krenula ravnica. Volimo te, Isuse, onda su krenule zastave čiste istine. Onda tablice, hvala te, Isuse, ovdje djeluje Stjepan. Nije li to umirujuće? Volimo te, Isuse, pobjeda je naša. Dakle, Antikrist
On upadljivo usmjerava njegovu aktivnost prema njega, a misli na Isusa. Pazi, pazi, svaka osoba, ne neka, svaka koja se okrene od Isusa Krista, ja bih rekao gdje god da se okrene, znači bilo koji da razlog, bilo koji da razlog, motiv, čim se okreneš je djelovanje Antikrista. Ja bih volio da ljudi izađu iz privida. Ja bih volio da razumiju princip. Čim te nešto okrene, to je djelovanje Antikrista. Volimo te Isuse. I svaka osoba koja se okrene od Isusa Krista, koja ga se odrekne, koja ga se odrekne, koja ga odbija, kad joj se on prikaže, to znači stane pred nju u riječi, u riječi, je kontrolirana od strane Antikrista. On sam je jedan Antikrist koji voljno vrši ono što ga Sotona nagnava učiniti. I svaka osoba, znači djelovanje Antikrista, Sotone kroz duh Antikrista, je direktno protiv Isusa, da oslabi njegovu moć. I koliko to uspije, Sotonina moć raste nad tobom, prijatelju. To se očituje, ili posljedice toga su što? Okrećeš se od Isusa, kome god da se okrećeš, koji god da je razlog, odričeš ga se i odbijaš ga ili ne prepoznaješ ga kad stane ispred tebe u riječi. E ti si kontroliran, ako si takav, od Antikrista i sam si Antikrist. Zato kaže, mnogi su Antikristi izašli u svijet. Ja hoću da očite izraz, mnogi su Antikristi izašli u svijet. Da razumijete tko su ti u kojima je zavladao duh Antikrista. Koji je duh Antikrista, u što gleda? Da odmakne Isusa, da ga izbaci, da skrene pogled, da ga se odrekneš, da ga ne prepoznaš, da ga ne slijediš, da ga ne ispovjedaš, jer samo u Isusu je pobjeda. On ljude ili duše gubi samo zbog Isusa. On je sam jedan Antikrist koji voljno vrši ono što ga Sotona nagnava učiniti. Pazite se ovih Antikrista. Čak ako se pretvaraju kako streme ka istim plemenitim ciljevima. Dakle, ljubav, meni je to fascinantno. Ja baš gledam. Dakle, ja baš gledam. Vi znate da ja gledam da bi vidio. Ja i baš gledam o čemu govore. Kako on govori o ljubavi, o dobrobiti za ljude. Dakle, ali Isusa ne želi čuta. E tu ga razotkriva ovaj nauk. Zato čista istina. Zato čista istina. Jer ljudi se lako vežu na taj privid. Pa on je, ne znam, dobro rekao ili ne. Isus mora biti sve u svemu. Mora biti iza tebe kao žrtva na križu, koja ti daje život i snagu da ga slijediš. Mora biti ispred tebe kao onaj kojega slijediš. Mora biti u tebe kao Duh Sveti, pored tebe kao suputnik i na kraju putovanja kao Otac. Isus mora biti sve u svemu, u svakoj misli, u svakoj riječi, u svakom nagonjenju srca. Isus mora biti život. E onda si, prijatelju, na pravom putu. Volimo te, Isuse. Pazite se ovih Antikrista. Čak ako se pretvaraju kako streme za istim plemenitim ciljevima. Oni su u njegovoj vlasti i prema tome su također moji protivnici i morat će platit za njihovo neprijateljstvo na dan suda koji je vrlo blizu. Jer znate, dolazi dan suda, e onda će Sotona i svi njegove, Otkrovenje 20, stihovi 2 i 3, bit zavezani. To znači izgubit će svu vlast, izgubit će svu snagu, izgubit će svu moć. Kad počne novi period iskupljenja, odmah nakon suda. Volimo te, Isuse, i hvala te, Isuse. Evo ovdje ćemo stati, dovoljno je bilo za danas. Nastavljamo sutra, kako duh bude vodio. I to ne duh Antikrista, nego duh Gospodnji. Amen. Amen.